Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti Mreže TV Split. Cesta Ravča-Drvenik već desetljećima je nedosanjani san. Riječ je o prometnici koja bi povezivala Zabiokovlje s otokom Hvarom. To je najkraća veza s autoceste na trajektnu luku Drveniku iz koje brod plovi prema Sučurju na Hvaru. Desetljeće obećanja svi se nadaju da bi ovaj ili možda tek naredni saziv državne i županijske vlasti mogao realizirati. Provjerili smo gdje je zapelo. Cesta D8 koja bi spajala luku Drvenik i Ravču, smatra gradonačelnik Vrgorca Ante Pranić, projekt je koji bi donio benefit cijelom južnom Makarskom primorju i zapadnoj Hercegovini, te bi također rasteretio trajektnu luku Split. Pa se pita zašto se ne ide ka ishođenju građevinske dozvole, već se projekt ponovo projektira. Umjesto da nastavimo projektiranje, bez obzira koja će vlada biti buduća, i da konačno ishodimo građevinsku dozvolu za tako važan projekt, projekt koji je otvoren 2009-10. polaganje kamena temeljca. Mi jučer ponovno slušamo priču o preprojektiranju i vraćanju u 10 godina unazad tog jednog projekta. Ja dobro znam kako se mijenjaju prostorni planovi, vi ste imali ciljan izmjene prostornog plana Splitsko-dalmatinske županije i dobro znam koje mi probleme imamo na lokalnoj razini, jer ova cesta ide, ako vam nisu rekli, Natura 2000. Što je izrasto veliki problem. Pranić je upitao Splitsko-dalmatinskog župana ima li namjeru podržati čelnika uprave s tog područja koji žele da se projekt nastavi po trenutnoj varijanti, gdje već postoji lokacijska dozvola i studija utjecaja na okoliš, te je samo potrebna građevinska dozvola. Evo što mu je župan Boban odgovorio. Taj projekt Drvenik Ravče je u svom izgledu bio gotovo 1 milijardu kuna. Jučer nam je prezentirana varijanta od 350 milijuna kuna. Prometno je nešto usporenija, nekih 6 minuta, ne znam točno. Dogovor, zaključak je bio i vaš zamjenik, zaključak da će varijante vam se poslati, da ste trebaju lokalne zajednice ove 4 izjasniti oko tog projekta, kako bi u prostorni plan županija stavila koje priprema zajedno smo već ili koncem godine ili u prvi mjesec. Boban je demantirao izjavu da se sve 4 lokalne zajednice zalažu za postojeću varijantu. To što vi kažete, gospodine Ante, da sve vaše kolege se zalažu za tu varijantu od milijardu. Župane, samo da se zahvalim na pozivu i da vam kažem da od strane općine Gradac ovaj projekt kakav je prezentiran ima punu podršku. Još jednom iskreno hvala gradonačelnik Matko. Ovo je poruka sinoć od 15.47. A župan je istaknuo i kako su tunel Ilija, tunel Kozjak i tunel Ravča-Drvenik sve bili nukleus županije, te kako će i dalje raditi na ostvarenju daljnjih projekata. No Pranić smatra kako je tunelu Kozjak dat veći prioritet nego cesti D8. Ako je politika ove županije centralistička da sve guramo u Split i oko Splita, onda lijepo nama recite da svi mi dole iz Južnog Makarskog primorja, načelnika općine Gradac, kojim sam se ja isto jučer čuo, s kojim sam razmijenio mišljenje, baš nakon te poruke, gdje nestaje struje, gdje nestaje vode, i upravo da se ovakvim alternativnim prometnim koridorima da jedan sekundarni pristup i elektrifikacije i vodoopskrbe tog područja, to pada u vodu, a mi dalje pod krinkom novog projektiranja odgađamo ovakve projekte za neka buduća razdoblja, projekte kojeg imate potpisan ugovor između Hrvatskih cesta i autocesta 2005. godine. Radi pojašnjenja ovdje svima, pravac Hvar, Sučuraj, Drvenik, Ravče, Vrgorac. I u samo 750 milijuna kuna, što ste vi rekli, je kopneni dio Drvenik, Vrgorac, ali čemu ta prometnica ako nemamo vertikalu po otoku Hvaru do luke Sučuraj, na Drvenik i dalje. Dakle, ja ne govorim krivo, možda jesam umanjio za nekih 100 milijuna kuna, uključujući vertikalu otoka Hvar. Tako radi pojašnjenja. Drugo, ovaj projekt se može financirati samo iz europskih sredstava, a ono što je kristalno jasno, i vi to jako dobro znate, da projekt preko 70 milijuna eura mora ići na suglasnost temeljem feasibility studije u Brisel na odobravanje. Boban je naglasio kako u ovom trenutku nema prometnice osim autoceste kroz Hrvatsku koja bi imala feasibility opravdanost po kriterijima Brisela. Na ovaj način
ovaj projekt koji je spušten ispod 70 milijuna eura, suglasnost je isključivo na nama, na hrvatskim vlastima i na taj način projekt jedino može proći financirajući ga sredstvima Europske unije. Ovo ste vi, ja znam da vi to jako dobro znate i da ste vi jako dobro svjesni ovoga, ali ok, u redu je malo i politizirati oko projekta, ja se apsolutno slažem, ali radi ostalih, bitno je znat da projekt takve vrijednosti preko 1,100 milijuna kuna mora ići na verifikaciju temeljem feasibility studije u Bruxelles, koji ovoga časa definitivno, svjesni smo i ja i vi, ne bi prošao. Brodosplit zbog povećanog opsega posla zatražio od kooperativnih tvrtki da do kraja godine iz inozemstva angažira nekoliko stotina radnika, pretežno zavarivača, cjevara i brodomontera. U Brodosplitu trenutačno radi više od 2000 radnika te još nekoliko stotina radnika iz svih krajeva svijeta u kooperativnim tvrtkama, ovisno o trenutačnim potrebama za određenim strukama kako bi se ugovoreni poslovi odradili što kvalitetnije u roku. U brodogradnji godinama nedostaje kvalificirane i kvalitetne radne snage, među ostalim zato je kriv obrazovni sustav koji ne prati potrebe gospodarstva, priopćenjem poručuju iz Brodosplita. Prema podacima Porezne uprave u razdoblju od 1. srpnja do 5. kolovoza izdano je 0,8% računa više nego lani, a iznos računa bio je 7,28% veći u ovoj godini kada je potrošeno 25,8 milijardi kuna u odnosu na 24,1 milijardu u 2018. Posljedica povećanja potrošnje leži među ostalim u rastu potrošačkog optimizma i djelomično u daljnjem snažnom rastu nenamjenskih potrošačkih kredita stanovništva priopćene iz Hrvatske gospodarske komore. U djelatnosti trgovine na veliko i malo ostvarena je većina prometa, više od 60% ukupnog prometa promatranog razdoblja, te iznos računa bio 15,2 milijarde kuna, što odnosu na prošlogodišnji 14,3 milijarde povećanje od 6%. Tradicionalno je kolovoz najjači mjesec u trgovini, pa je za očekivati da će se pozitivan trend nastaviti, stoji u priopćenju. Gradonačelnici Splita i Dubrovnika uputili su dopis ministru mora, prometa i infrastrukture te predsjedniku vlade kojim traže izmjene i dopune zakona o prijevozu u cestovnom prometu. Uputili su prijedlog prema kojem bi se jedinicama lokalne samouprave na čijem području se nalaze dobra upisana na UNESCO popis svjetske baštine omogućilo samostalno određivanje broja dozvola za obavljanje autotaksi prijevoza kao i utvrđivanje mjera i uvjeta pod kojima bi se ova djelatnost obavljala. Evo što svemu misle Splićani. Nakon nekoliko sastanaka tražeći rješenje za probleme koje imaju na taksi tržištu, splitski i dubrovački gradonačelnik poslali su dopis ministru Olegu Butkoviću i premijeru Andreju Plenkoviću. Ispitali smo stajališta taksista, ali i korisnika njihovih usluga. Što se tiče liberalizacije i povećanja taksi vozila u gradu Splitu, apsolutno smo za to. Od dana zatvaranja Marmontove ulice pa do danas osobno mi kao taksi organizacija zahtijevali smo grada povećanje vozila koje se sa broja 72 do sada rasporedilo na 240. Znači, želimo da korisnici imaju dovoljan broj taksi vozila za svoje potrebe. Pa mislim, ta novi prijedlog ide se na oduzimanje dozvola, poništavanje i dijelit će se ponovo smanjenom broju iz razloga toga da se nekome turne da bude većinski vlasnik taksi. To je očigledno, tako da, a u vezi novoga zakona smanjenja broja taksi vozila u Dubrovniku i u Splitu, slažem se s tim, jer je totalni kolaps. Treba obavezno reducirati više od polovice, jer samo nam pravu gužve i po gradu i tako da, i onako ona je gužva po gradu, a kamoli sa ovim viškom taksista. Evo sam upravo sad tila sa pazara, nijedan nije tijad stat. Da nemaju vrimen, ili zato što govorimo možda naši ili ne znam čemu je problem. Pa ima i dosta, evo te nema ko prevesti. Super bi bilo, jer kad se ide po gradu s autom, to je katastrofa. A ima sigurno 20% su taksisti. Evo sad smo dobili jedan od odgovora kako nema tko prevesti gospođu sa malim djetetom, kako svi imaju previše posla, toliki je broj taksista. Što mislite o tome? Mislim da nije to tako. Ja prođem Gundulićem ulicu ispred kafića, sigurno 3-4 sad toku cijelog dana čekaju poziv. Tijekom turističke sezone stvaraju se velike gužve, naročito u centru grada.
Uzrok tome je i povećan broj taksi vozila. Mi smo protivni da neko dođe, to jest da se poveća broj. Imamo situaciju da samo 72 obilježena mjesta su na nas 240 taksi vozila koji imaju dozvolu grada Splita. Znači, tehnički je nemoguće povećati taj broj. Upitno je i ovaj 240 koji je prenapregnut, što je 3,33 vozila po jednom parking mjestu na taksi stajalištu. Evo, recite nam, na primjer, kad se dogodi to ukidanje i neko na sezonu, na primjer, iz Vinkovaca, iz Slavonije, negdje dođe ovdje u Split, čovjek trbuhom za kruhom, jel tako? Slažem. Što mislite o tome, kako će biti toj osobi ako mu, ukoliko se takvoj osobi zabrani dolazak? Slušajte, ja nisam za nikakve zabrane, ali trebalo bi imati prednost oni koji živi u gradu Splitu i koji ima osnove da bude autoprevoznik, da bude taksista. Znači, morate imati školu, morate biti profesionalni vozač, zna se šta sve to treba sadržavati, a da neko dođe ovdje uplati 500 kuna taksenih maraka što je Banovina dilila unazad godinu dana i postane taksista, meni to smiješno. No, da ja pustim svoje dite da mi sida s nekim koji ima dva dana iskustva u vožnje s auta. To je sve normalno ovo vrijeme za ovaj grad koji privlači sa svih strana. Jednostavno se ljudi moraju snalaziti, to je dobro za grad. Vidi se da grad živi. Stvaraju gužve jer se ne mogu dogovoriti, jer je konstantno neka frka oko toga. Ko će ukras gosta, ko će staviti manju, ko veću cijenu, ne znam, ne bi ulazila uopće u to. Mislim da je u Splitu još super kako u drugim gradovima. Postoji više vrsta taksi prijevoznika, aplikacijski, te taksisti grada Splita. Potražnja za jeftinim vožnjama je velika. Imamo aplikacijski taksi servis, sa tim servisom ne bismo ulazili uopće u raspravu, to je stvar grada Splita koliki broj takvih vozila će odobriti za komunalni ulaz u zabranjenu zonu. Da li će to biti jedan taksi ili 1001, s tim mi nemamo ništa, niti želimo ulaziti u raspravu po tom pitanju. Smatrate li da će se cijene taksija povećati? Pa evo, Uber vam je jučer baš da povećanje cijena na 11 kuna kilometar i ukinio je fiksnu cijenu do aerodroma za 220 kuna. To vam govori, jučer mu je najniža cijena bila 270, znači usporedo sa taksi cijenom. To vam govori, dođe neki igrač na tržište, drži niske cijene do određenog momenta i poslije samo digne i uništi sve druge. Šta više ima taksi, to bit će manja cijena. Jel tako? Najprije su taksi nabijali, znaš kako cijene. Zašto bi se povećale cijene? Taksisti naplaćuju koliko im padne na pamet. Znači, nema neke fiksne cijene. Hoćeš se voziti s jednim ili sa drugim, cijena će ti biti uvijek različita. Jer znam iz vlastitog iskustva. Za istu udaljenost naplaćuje jedan taksi 18 kuna, drugi ti naplaćuje 80 kuna. Dakle, nema se tu šta pričati. Ja ne mislim da će se to promijeniti. Na 1,8 km jedan taksista naplati 18 kuna, a drugi 80. Mene najviše nervira kad se ponaša prema nama koji živimo ovdje, koja smo turisti, koja nemam pojma šta se dešava, ne samo u Splitu, nego i u drugim gradovima. Jer ispada da je taksi skuplji ovdje nego u Singapuru. Mislim, smiješno. Povećanje broja taksi vozila sigurno je uzelo maha, ali jedino bitno u cijeloj priči je omogućavanje sigurnog prometovanja Splićanima gradskim ulicama. Ljetne pozornice diljem Dalmacije sijavaju različitim kulturnim događanjima, pa tako i ona omiška. U tijeku je 30. Omiško kulturno ljeto, a jedna od njegovih zvijezda je i splitska glumica Ivana Đove Župa, koja veći dio svog radnog vremena i tijekom godine provodi upravo u Omišu. Ivana Đove Župa glumila je u serijama Game of Thrones i Ruža vjetrova, filmovima Sonja i Bik i Janka, njemačkoj krim seriji Branka Marić i Vragovi Splita, brojnim TV reklamama, HRT-ovom serijalu Biblija. No najviše voli svoju omišku publiku, od grada Omiša upravo je dobila i osobnu nagradu. S obzirom da sam ja još uvijek freelancer i honorarac u gradskom kazalištu Mali princ Omiš, pri Centru za kulturu. Mene su naime udruga Tvornica iz Dugog Rata nominirala i evo, igrom slučaja, grad Omiš je prepoznao moj rad i nagradio ga osobnom nagradom. Ivana Đove Župa ima dosta posla na 30. Omiškom kulturnom ljetu. Imali smo neki dan predstavu našu uspješnicu Ja sam dama po tekstu Mary Bauk u režiji profesora Petra Buljevića. To je predstava koja je nastala isključivo preko novih medija, možemo to tako nazvati, Facebook zapisa, kasnije pretvorena u knjigu Leti Matun. Ovo je treće ljeto da igramo već pred domaćom publikom. Predstava je nekako sama od sebe se dogodila da je postala, ajmo reći to tako, neki hit. Neki onako spoj zabavnih Facebook crtica, odnosa života, kako ih vidi jedna
recimo domaćica, majka, žena. A evo još nekoliko njezinih projekata. Pa ovo ljeto mogla bi izdvojiti, znači, Klitemnestru Marijana Matkovića koju smo napravili prošle godine. Bila svečana premijera u Ilirskom sjemeništu. Dosta smo odigrali nekih 20 puta, uključujući i Solinsko kulturno ljeto na divnoj lokaciji Solinskih manastirina. Ovog puta želim zahvaliti ravnatelju Solinskog kulturnog ljeta Tonču Čičariću koji nas je ugostio već drugu godinu za redom. Klitemnestru smo igrali lani i na Miraveli i na Fortici i ovom prilikom pozivam vaše gledatelje da nam se pridruže 21.8. u Omišu u Franjevačkom samostanu gdje ćemo ponovno igrati. Osim ove monodrame na repertuaru je i životna komedija Dušana Kovačevića Kumovi. To je relativno nova predstava s kojom smo na poziv društva Tin Ujević gostovali u Srbiji i u Beogradu u Šidu. I ove godine također igramo na Omiškom kulturnom ljetu. Igrali smo je u Solinu, igramo je po pozivu. To je jedan onako zanimljiv spoj što se dogodi kad današnji čovjek nakon toliko godina ostane na ulici bez posla pa mu nekako bliže postanu psi nego ljudi. Neki su komentirali da je nimalo nerealno, ali nažalost živimo, zato sam napomenula da je životna komedija, pa evo. Ivana Đove Župa osim u teatru jako je angažirana i u društvenom životu. Dugogodišnjom je članicom Crvenih nosova, klaunova doktora, koji uveseljavaju djecu u bolnicama, ali i korisnike domova za stare i nemoćne. Crveni nosovi, evo naš splitski tim, i dalje je vrlo aktivan. Mi imamo redovne posjete u bolnici i u staračkim domovima, kako tijekom godine, tako i tijekom ljeta. Ljudi bi se iznenadili koliko su bolnice posjećene. Pogotovo zato što mi smo turistički grad, ima jako puno turista i roditelji i djeca se oduševe kad im malo onako razbijemo, kad već moraju provesti ljeto u bolnici, dođu na godišnji odmor, barem da im malo razbijemo tu monotoniju i to što im se dogodilo da nisu na moru pa moraju biti u bolnici. Pred ovom vedrom glumicom brojni su projekti, a s obzirom na ambicije vjerujemo još i brojnije nagrade, zasluženo. Mladi glazbenik Ivan Rapičino u Solinu je održao svoj prvi koncert s sinom i njegovom publikom, družio se Hrvoje Šibenik. Ivan Rapičino svojim je prvim samostalnim koncertom oduševio solinsku publiku. Mnogo ljudi možda i ne zna, jeli, za mene, ali eto, večeras će ima priliku čuti prvi put moje pjesme neke i evo, nadam se da će im se svidjeti. Ja sam se potrudio da to bude glazbeno na nekom nivou i da ljudi imaju šta čuti, to mi je bilo prvo i osnovno, tako da eto, nadam se da će ljudima svidjeti to. To su sve pjesme iz mog života, tako da nemam tu šta folirati, to su moje ljubavi, to su moji nekakve prekidi veza, moj pogled na svijet. I eto, jednostavno, ništa nisam izmišlja, tako da eto, ljudi mogu čuti ono što je moj život. Yeah.
Ovaj glazbenik imao je priliku snimiti pjesmu s pokojnim Oliverom, što samo govori o kakvom se vokalu radi. Inov koncert u Solinu popratio je te na njemu nastupio i Petar Dragojević. Kako ste se vi zapravo našli u ovoj večeras priči? Pa gledaj, ja uvijek želim pomoć mladim ljudima koji su voljni glazbe, koji su voljni stvaranja, njihov neki autorski rad. Zašto ne da priliku i malo veličati to, eto, čisto ono, podržati, ajmo reći. I definitivno sam za to. Dobar je snimio i duet sa stricem i tako dalje, da to, znači, čini on pristup napraviti uopće pismo s njim, znači da je to već dobro, nema se šta raspravljati, znači to je jednostavno autorski rad koji je dobar, ja sam čuo njegove pjesme, to je dobro i trudi se i radi, zašto ne? Predivno ljetno veče uz Jadro, uz melodije Ivana Rapića Ina i njegovi gostiju, doista je izgledalo čarobno. Slijede sportske minute koje je priredio kolega Hrvoje Šibenik. Poštovani gledatelji, srećan pozdrav. Dobrodošli u sportske minute u vijestima Mreže TV Split. Hajduk sutra od 18 sati očekuje susret četvrtog kola prve Hrvatske nogometne lige protiv Slaven Belupa u Koprivnici. Momci Damira Burića 100% su nakon prva tri kola, a i protiv Belupa će tražiti pobjedu. Za ovaj susret u konkurenciji bi trebao biti Marin Jakoliš, novo pojačanje Hajduka koji napokon ima pravo nastupa. Jakolišovu mogućnost da zaigra u ovom susretu prokomentirao i strateg Bijelih. Ja mislim da smo mi ovu utakmicu odigrali jako dobro i što se tiče same energije, što se tiče igre, što se tiče organizacije u oba smjera. Tako da mi ćemo vidjeti gdje je potreba, kakva je potreba, ali u svakom slučaju za svakog trenera je jedan luksuz u tom momentu da imamo više mogućnosti, više opcija, pogotovo što Marin može igrati na više pozicija. I vi ste vidjeli u onom momentu kad momčad možda energetski padne, da onda u tom momentu potreba jedan igrač koji je u stanju tu energiju opet podignuti. Mi smo to sa nekim zamjenama isto na toj utakmici napravili, tako da smo opet uspostavili jednu kvalitetnu ravnotežu i da pače još izradili nekoliko šansi. Ja mislim onog momenta kad momčad ima više opcija, kad možemo mijenjati jedan za jedan, kad igrači koji su ozlijeđeni, da se mogu ovi igrači drugi nadopuniti, da nema velike nedostatke kvalitete, tada onda smo prava momčad i mi sad težimo time da jednostavno momčad optimiramo, tako da smo, ja mislim, na dobrom putu. Dina Levačić sprema se preplivati kanal Tsugaru u Japanu u sklopu projekta Velikih 7. To će biti njen četvrti plivački maraton od ukupno 7 velikih svjetskih plivačkih maratona koje namjerava preplivati u svojoj karijeri.
Krajem kolovoza ove godine odlazim preplivati kanal Tsugaru u Japanu, koji se zbog snažnih morskih struja smatra jednim od najtežih plivačkih maratona u svijetu i to će za mene biti veliki izazov jer u tom kanalu ima tuna i morskih zmija, ali nije opasno po život. Mnogi me pitaju bojim li se dubine, tko zna čega tamo sve ima, ali ja o tome ne razmišljam, rekla je Dina. Kanal Tsugaru inače je dug 30 km i do sada ga je uspjelo preplivati samo 30 plivača. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratili ste vijesti Mreže TV Split. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam se obratite putem naše e-mail adrese. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Ostanite s nama, slijedi vremenska prognoza, te naravno i dalje pratite program Mreže TV Split.